Dobro mi došli u kanal Kornelija priče. Slijedi priča Brnača. Otac i sin obojica pomalo zameteni obrađivali su zemlju na selu. Kada su njih dvojica zemlju poorali i potanjurali, započeli su je brnati. Sin se je dosjetio te rekao ocu: "Oče, sjedni na brnaču, pa kako si težak, brnače će dublje hvatati i zemlja će se bolje rasipati." Stari čovjek sjeo je na nagovor sina na brnaču i zaista, zemlja se je ljepše pobrnala. Ali, kako je stari čovjek na brnači hopsao gore dolje, Rajfršlus na hlačama mu je uhvatio kesu. On je imao jake bolove i sin ga je morao traktorom odvesti u grad doktoru. A doktor je bio lakrdijaš. Pa kad je vidio čemu se radi, okupio je sve studente i osoblje bolnice koje se našlo u blizini. Kada su se svi složili oko stola s pacijentom, doktor je napravio ceremoniju. On je iznenada čvrsto uhvatio kesu čovjeka i naglo povukao zatvarač. Zapravo, on drugo nije mogao napraviti niti uz najbolju volju. Potom je kirurg zašio čovjekovu kesu, te je starac morao u grad na kontrolu doktoru i na previjanje doći još 3 puta. A seljani su taj događaj dobro zapamtili. Kad god bi dokučili da neki sin ne drži do svog rođenog oca, rekli bi mu posprdljivo: "Stavi staroga na brnaču." Do sljedećeg susreta. Bok!